Poštovani uvaženi gosti, dame i gospodo, drugarice i drugovi antifašisti. Danas, kada obilježavamo 78. godišnjicu oslobođenja našeg otoka od fašističkog okupatora, prisjetit ćemo se tih dana i naših predaka koji su prošli težak put četverogodišnjeg ratovanja i nemali broj onih koji su dali svoje živote da bi mi mogli danas živjeti u vlastitoj državi i uživati slobodu. Veliki broj otočana sudjelovaju u narodno-oslobođačkom pokretu kroz sudjelovanje u oružanim jedinicama većinom van našeg otoka. Još je veći broj omladinaca i omladinki koji su bili uz majke i bake angažirani na skupljanju hrane, robe i prijenosu iste za jedinice narodno-oslobođačkog pokreta otočkom vezom. Otočka veza kretala je nedaleko odavde iz Konova, pa preko Dobrinjštine na kopno kod mjesta Kačijak i dalje vezom do Gorskog kotara. Povratno su istom vezom dolazili ranjenici koji su privremeno zbrinjavani u privremenoj bolnici u Puntu, koja je prema bilješkama doktora Rada Žica bila smještena na području Škujava Križih. Jedinice koje su sudjelovale u oslobađanju su Prva dalmatinska udarna brigada i 11. dalmatinska udarna brigada 26. divizije, Kvarnerski odred Moraničke pešadije. Vojnici garnizona u Baški, Staroj Baški, predali su se bez žrtava, kao i vojnici garnizona u Puntu. Garnizon u Puntu je imao 130 vojnika, a za predaju su zaslužni Ivan Valjani, tajnik Kotarskog komiteta Narodno-oslobodljačkog odbora, i Anton Žic Solarov, koji je imao kontakt sa zapovjednikom garnizona Punat. Pregovore o predaji vodio je Nikola Žorić, tadašnji direktor brodogradilišta. Okupator se nije predao u Krku, Malinskoj, kao ni u Omišlju, a u Krku i Omišlju su se vodile najžešće borbe. Od ukupno 544 poginulih krčih antifašista u Drugom svjetskom ratu, njih 383 ili gotovo 70% otpada na one koji su poginuli kao borci narodno-oslobodilačke vojske, i to svi izvan otoka Krka. Poginulih antifašista sa područja općine Punat je bilo 94, od čega iz Punta 88 i iz Stare Baške 6. U proljeće 1942. prvi su Krčani otišli na kopno u narodno-oslobodilačku vojsku. To su bili Ivan Renčić, kovač iz Krasa, i Ivan Radivoj Miščić iz Gabrnjina. Iako su Renčić i Radivoj prvi iz Krka uspjeli preko veze doći u narodno-oslobodilačku vojsku, oni ipak nisu bili prvi krčki partizani. Alojzije Franolić, brat Petra Franolića Barčina, Antun Žic i Pravdoslav Orlić, svi iz Punta, priključili su se partizanima već ranije. Oni su na Duhovik došli iz Sušaka. Danas govoriti o događajima iz povijesti, činimo to iz poštovanja prema žrtvama. Naš odvoj, naša kultura, naš ponos i antifašizam dokaz su naše dosljednosti za ravnopravnost, slobodu, pravdu, bolje društvo i sve vrijednosti antifašizma primijenjene na današnjicu. Jednom riječju, antifašizam je naša prošlost, naša sadašnjost i naša budućnost. Fašistička ideologija propovijedala je i provodila rasnu i nacionalnu diskriminaciju, mržnju i rat pojedinaca i naroda. Civilizirani je svijet definitivno osudio takva usmjerenja i opredjeljenja za rasnu, vjersku i nacionalnu ravnopravnost, međusobno poštivanje, socijalnu pravdu, zaštitu ljudskih prava, slobodu, demokraciju i mir. Danas, gledajući ovu našu dječicu i mlade,
Moramo preuzeti obavezu da budu odgajani u poštene ljude koji neće biti opterećeni političkim ideologijama i mržnjom. Dužnost nam je da naša mladost spozna strašne posljedice fašizma i učeći sa njima osiguravamo svima nama međusobno poštovanje, mir i gospodarski napredak. Ideali borbe za slobodu i demokraciju, borba protiv diskriminacije po bilo kojoj osnovi, ponovimo, nemaju ni nacionalnu ni stranački predznak. To je opća humanistička civilizacijska vrijednost. To su bili ideali mladosti koja je išla u antifašistički rat 1941. godine i mladosti koja je išla u domovinski rat 1991. godine. Zato i jedni i drugi zaslužuju naš pijetet u sadašnjosti i budućnosti. Ne ponovilo se. I na kraju ovog mog izlaganja zahvalio bi se svim učesnicima u programu obilježavanja Dana oslobođenja otoka Krka, učenicima i njihovim mentorima, predavačima na drugom danu antifašizma na otoku Krku, članovima podružnice Punat na primjer i trećeg dana i općini Punat za pokroviteljstvo. Hvala lijepa i svim udrugama koje su ovdje sa nama, predsjednici udruga, neću sad nabrajati, ih je jako puno, a možda će i naš predsjednik Dinko Tamar nešto reći o tome, pa ne bi više. Sve vas lijepo pozdravljam uz najavu da ćemo iduće godine proslavu Dana oslobođenja otoka Krka održati u Omišlju. Hvala lijepa, još jedan put.